klinci 18 godina, šta da mislim? Bolje da to ne gledam. Oprostite, samo da vas pitam, ova analiza koju ste tražili u ovom djelovanju svoje, napravljena ili nije? Nije napravljeno, zato što, ponavljam vam, o tome trebam razgovarati sa glavnim osnivačem. U nekom pravno-političkom smislu to su predsjednik Republike i predsjednik Vlade. To Ustav kaže. Namjerno je to tako napisano. Namjerno je napisano, dakle, da će se dogovoriti i usuglasiti predsjednik i premijer koji to potpisuju. Nije propisano ko će kome poslati i uputiti taj papir, tu odluku o postavljenju, o imenovanju, da li premijer predsjedniku ili predsjednik premijeru. To je stvar dogovora. Ali prije toga mora biti, ne znam, ono, Petar Horvat, može, može, okej, riješim. Marija Petrović, može, može. A ne ovako, da Vukovi miđa diriču. Ima li još pitanja? Evo, ovo je drugi načelnik glavnog stožera koji je rođen u Varaždinu. Kombinacija Imotskoga i Drinovaca i Ivanca Hrvatskog zabora. Kako komentirate ponovno uvođenje obaveznog vojnog roka? Biće teško, zato što imamo ustavnu odredbu o prizivu savjesti. I ukinuli smo vojni obavezni rok u trenutku kada je broj onih koji su se opredjeljivali za prigovor savjesti, dakle za službu u vešeraju ili u vatrogascima koji ne znaju šta će s njima, prešao 80%. Dakle, nitko nije htio ići u vojsku. Zato su ovi mladi ljudi malo posebniji i drugačiji. Ali ja ne vidim načina da se, znači ne možete stati ljude na sken ili na magnet da im se provjeri ovoga, da im se magnetni valovi provjere moždane vijuge i da li govori istinu ili lažu, da li stvarno imaju prigovor savjesti. Prigovor savjesti je duboko subjektivna stvar i normalno da će ga se na kraju mašiti velika većina ljudi. I zato je vojni rok stavljen sa strane. E sad, ponovno ga uvest, vidite da do izbora od toga neće biti ništa. Za to trebate stotine dočasnika i narednika, nemamo ih. Trebate puno ovakvih prostora, nemamo ih. Tako da vidjet ćemo. Neću reći da sam protiv. Mislim da je ova vrsta osposobljavanja, ovo 8 tjedana, dragovoljno da je to, da super. Ali eto, to je samo 120 ljudi ovog puta, za cijelu Hrvatsku. A profesionalna vojska je ono što je Hrvatska odabrala i što mora usavršavati i što mora pametno i efikasno, i ekonomično i efikasno financirati i ne stavljati previše uloga na jedan stol ili na jedan broj. Nek se kockati. Dakle, ne se preinvestirati u neki projekt, pa bili to avioni, brodovi, i dati previše novaca na jednu stvar. Nadam se da tu grešku nismo napravili. Jer na slabu opremljenost Hrvatske kopnene vojske, topništva i tako dalje, odnosno na potpunu neopremljenost, to nije vojna tajna, upozoravam već 3 godine. I sad ovo duže traje, ko zna, možda bi s ovim ministrom nešto i bilo. Sa onim patetičnim likom, prije njega ništa. Hvala. Okej, hvala.